on sa teže za onom boljom domovinom, to jest nebeskom. Zato se Bog ne stidi nazvati se njihovim Bogom, jer im je pripravio grad. Braćo moje, sestre, ako ikada u vašem srcu pojavi se ikakva misao, ikakva želja, zašto ja ne bi išao natrag? Postoji samo jedno rješenje u vašem životu, a to je da se pitate da li ono što sada gledate, ono što je unazad iz čega ste izašli, da li je to bolje? Druga stvar, uzmite ozbiljno Božju riječ. Uzmite, proučavajte ona sva Božja obećanja koje nam Gospod daje, tu budućnost nebesku koju nam Gospod daje. A Biblija nam kaže da kada u to gledamo, tad ćemo vidjeti da nam Gospod priprema tu bolju domovinu. Gospod nam priprema bolji grad. I u tome trenutku sva slava ovog svijeta, sva radost ovoga života, sve svjetlo koje ovaj svijet želi nam pruži, biće pomračen u svjetlosti one bolje slave, u svjetlosti onog Božeg života, u svjetlosti one bolje nade, u svjetlosti one bolje budućnosti koje nam Gospod pruža. Da? Možda u našoj prošlosti bile su mnoge dobre stvari. Možda u ovome svijetu mi možemo naći mnoge druge stvari. Možda mnoge crkve sa kojima smo okruženi i ovdje u Torontu mogu pružiti mnoge dobre stvari od kojih se možemo naučiti. Ali razlog ono, zašto sam ja danas? Razlog zašto imam onu vjeru koja me danas vodi od dana do dana je samo zato što mom dragom spasitelju Isusu Kristu u tom vječnom evanđelju koje je on stavio u moj život i kad me je doveo u to vječno evanđelje, ja sam našao nešto bolje. A to bolje, tu radost, tu nadu, to obećanje, niko i ništa u ovom i u budućem svijetu ne može uzeti od nas. Da, zato što našem dragom spasitelju Isusu Kristu i njegovom evanđelju imamo nešto bolje. I to bolje jednog dana da će nam onu bolju zemlju, bolji grad, bolji život, bolju nadu i bolju vječnost koju niko, niti sve paklene sile ovoga svijeta, ne mogu uzeti od nas. Braćo, neka to bolje vodi naše misli, jer u Isusu Kristu mi imamo sve bolje. Neka nas On blagoslovi. Amen. Mi se zahvaljujemo bratu na poruci koju smo primili danas i mi ćemo sa pjesmom 246 Na zemlji mi je drug završiti ovo bogosluženje. Pjesma 246. Dragi naš nebeski Oče, hvala ti što si nam ti ostavio tu Evrejima poslanicu.
I ovog trenutka dok smo je otvorili, pročavali tu vijest koju je apostol Pavle pisao kršćanima 2000 godina prije. Mi se osjećamo da mnoge stvari u toj poslanici još uvijek se odnose na nas. Hvala ti što nas ti podsjećaš. Da je jako postoje mnoge dobre stvari u ovome svijetu, jer ipak taj svijet je stvoren od tebe. Jako mnoge druge religije obećavaju mnoge druge stvari, jer mnoge religije upućuju na tebe. Ali hvala ti, Gospode, što si nam ti ovog trenutka ukazao da u i kroz našeg dragog spasitelja Isusa Krista mi smo dobili nešto bolje. Nešto najljepše u ovome životu. Što nam niko i ništa, sadašnje sile ili buduće, čak ti paklene sile ovoga svijeta, ne mogu oduzeti od nas. Gospode, hvala ti na tu tvoju milost. Mi znamo sve one dobre stvari koje primamo od tebe. Nisu po našoj zasluzi, ni zato što smo mi nešto specijalno, nego zato što je to tvoja zasluga i zato što si ti specijalan. Hvala ti, Gospode, tražim ti blagosloviš u crkvu. Blagoslovi ih u njihovoj budućnosti. Gospode, drage, mi vjerujemo da ti imaš i osobu koja će biti najidealnija i najbolja ovdje za ovaj posao ovdje u ovoj crkvi. Blagoslovi ih ti da bi znali da ovo djelo pripada tebi i da kroz našeg dragog spasitelja i u našem dragom spasitelju Isusu Kristu mi imamo sve bolje. Hvala ti, Gospode, na tom obećanju. Mi se držimo za to obećanje i hvala ti što kroz to bolje rješenje ti ćeš nas jednog dana dovesti u tu bolju zemlju gdje ćemo imati taj bolji život, taj život koji će se protezati kroz svu vječnost. Mi te sve ovo molimo u ime našeg dragog spasitelja Isusa Krista. Amen.